Dobar vam dan, dobrodošli u vijesti. Jučer je predstavljen novi paket mjera vrijedan 464 milijuna eura. Svi oni koji su strahovali od računa koji će dolaziti sljedećih mjeseci mogu odahnuti jer cijene električne energije ostaju iste. Uz jednu izmjenu, a to je da kućanstva po subvencioniranoj cijeni od 59 eura po megawatt satu mogu polugodišnje potrošiti od 3000 kW, dok je do sada ta granica bila na 2500. I plin ostaje isti jer je njegova cijena regulirana do 31. ožujka sljedeće godine. Od ostalih mjera uvodi se i zamrzavanje cijena za 30 proizvoda iz osnovne potrošačke košarice. Kada bi neko otišao u dućan i kupio ovu košaricu proizvoda po cijenama s kraja prošle godine, onda bi on platio 99,68 eura sve ove proizvode. Po novim cijenama, da budu najviše kako su ovdje sada ograničene, bilo bi 76,19. Da je to je dakle sniženje od 23,57%, a ušteda u eurima je 23,49 eura. Ključna poruka je stabilnosti, sigurnosti, mira u jeseni i zimi temeljem ovih mjera vlade koje se odnose prije svega na energetiku, ali i na brojne druge potpore. Odlična vijest za oboljele od dijabetesa stiže iz Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje. Freestyle Libre senzori za kontinuirano mjerenje glukoze svim će osobama s dijabetesom tipa 1, tipa 2 i drugim oblicima šećerne bolesti koje primaju 4 ili više doza inzulina dnevno od sada biti besplatni za korištenje. Time je učinjen veliki iskorak u prevenciji šećerne bolesti u našoj zemlji jer osim života bez boli, oboljelima donose i mogućnost bolje kontrole bolesti te smanjenje zdravstvenih komplikacija. Ovo upravo što se uspjelo sada isposlovati zahvaljujući i Hrvatskom dijabetološkom endokrinološkom društvu, brojnim dijabetičkim udrugama, najčešće vođenim sa gospođom Mah, su uspjeli nakon pregovora sa HZZO-om postići to da osobe sa tipom 2 šećerne bolesti, koje znači imaju 4 doze inzulina i koje se 4 puta na dan moraju bockati, mogu dobiti ovaj senzor koji se aplicira na rame i koji traje 2 tjedna. Znači samo u momentu aplikacije, znači jedno trenutna bol, a mogu znači imati uvid u svoje stanje glikemije tijekom 2 tjedna. Od drevne starčevačke kulture iz mlađe kamenog doba preko bakrenog, brončanog i željeznog doba do antike sve do srednjeg vijeka, nalazi iz svih tih povijesnih razdoblja obuhvaćeni su u impozantnoj arheološkoj zbirci s područja općine Klakar. Njih više od 270 eksponata izloženih od jučer u Muzeju Brodskog Posavlja. Dio njih čuva se i u Arheološkom muzeju u Zagrebu, a svi nalazi govore o načinu života i svakodnevice stanovnika u naseljima istočnog dijela Brodskog Posavlja. Nakon dvogodišnjih istražnih radova na terenu, čelnici općine Klakar odlučili su u suradnji s Muzejom Brodskog Posavlja javnosti predstaviti bogato nasljeđe prapredaka i to u prigodi 30. obljetnice osnutka općine. Dakle, ako govorimo o mlađem kamenom dobu, posebice njegovom početku, to su nositelji starčevačke kulture, dolazi po prvi puta do sjedilačkog načina života, pripitomljavanja životinja, razvoja poljoprivrede, stočarstva. I živjeli su poluzemunicama, ali ja ću najčešće reći, izgledali su poput nas, možda su živjeli više u skladu s prirodom jer jednostavno su morali priskrbljivati si hranu. Izložba arheologije općine Klakar prikazuje sve ono kroz sva vremenska razdoblja što se nalazilo na području općine Klakar. Evo, kao što imate priliku vidjeti i ovaj eksponat rimske kacige koji je pronađen u rijeci Savi u općini Klakar. U sklopu ove izložbe Muzej Brodskog Posavlja u suradnji sa općinom Klakarom je tiskao i brošuru na 110 stranica kao jedan naš dokaz u kojem vremenu smo mi živjeli za neko buduće naraštaje da vide da je općina Klakar i muzej držali do kulture i do ovakvih bitnih stvari. Ovoga vikenda nastavljaju se utakmice 5. kola 3. lige Istok. Od 4 kluba s područja Brodsko-posavske županije, 2 će igrati sutra, a 2 u nedjelju. Što će biti posebno zanimljivo jer se igra županijski derbi. U prošlom kolu Oriolik je 1:0 poražen u Donjim Andrijevcima, što je bio njihov prvi poraz u novoj sezoni.
Momčad Miroslava Stefanovića dobro je krenula u novo prvenstvo, trenutačno je na 6. mjestu s 3 boda manje od drugoplasiranog Svačića i Starog Slatinika. U Orijovcu su u prijašnje 2 utakmice Crveni slavili 1-0 protiv Požeške Slavonije i 3-1 nad Kutjevom, dok su bod osvojili u Cerni. Sutra im u 16.30 na njihov teren dolazi graničar iz Županje, koji se nalazi na posljednjem mjestu s 1 bodom. Mislim da je to protivnik koji je onako za nas vrlo neugodan. Prošloj sezoni smo izgubili obje utakmice od njih. To je za nas dodatna motivacija. Oni su u određenoj krizi, ali to ništa ne znači. Ta je utakmica nešto sasvim drugo. Do večeri ostaje djelomica sunčano, uz više oblaka, malo kiše ili poneki pljusak, mogući su uglavnom u gorskim krajevima. Vjetar većinom slab, sjeverni i sjeveroistočni, poslijepodnevni maksimalac bit će 28 Celzijevih stupnjeva. I bilo je to sve u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Hvala što ste nas gledali. Ostanite i dalje uz naš program. Lijep vam pozdrav.